Neko od vas je konstatovao da imate oscilaciju u vjeri i mnogi drugi to imaju i mnogo puta sam to čuo i sam sam to iskusio. Dakle, nekad imam osjećaj prisustva Boga i da smo blizu Boga, a nekad imam osjećaj da smo daleko. Moj utisak je da postoji jedna drama ili jedan problem u koji mi hrišćani često upadamo. Da mi imamo jednu svijest tome da je Bog da je nešto sasvim drugo od nas, da je daleko, da je svemoćan, da je svedržitelj, da je svet čist i tako dalje. S druge strane, zaboravljamo da je Bog došao u ovaj svijet, kao naš brat koji hodi kroz ovaj svijet, priča sa ženom bludnicom, sa Samarijankom, sa hromim, slijepim, ubogim, sa pravednim i nepravednim. Nije naglašavao da je pravedan svijet čist i tako dalje. Koliko hoćemo da budemo hrišćani, a da nemamo tako velike oscilacije, onda činimo tako kako je on činio. Hodajmo kroz ovaj svijet, razgovarajući sa ljudima kao što je on razgovarao. Ja mislim da ćemo jedino tako biti hrišćani koji ne upadaju u te velike oscilacije, dobitke i gubitke.